Predstavnici Ministarstva unutarnjih poslova pokazali su svoju nježnu stranu i izmamili širok osmijeh na lica djeca oboljele od malignih bolesti koje se liječe u Klaićevoj bolnici. Ugostili su ih u Centru za obuku vodiča i dresuru pasa. MUP ovo nije prvi put da surađuje s udrugom Ljubav na djelu, a kažu sigurno nije ni posljednji. Policija i njihovi četveronožni prijatelji mališane su bezrezervno osvojili. Vidio sam kada je ovdje tražio i kada je u kopiju tražio. To je baš me fasciniralo jer inače volim životinje. Prekrasan sunčan dan razigrao je mališane kojima inače ozbiljan policijski posao danas bio idealna prilika za zabavu. Vidio sam kak je ono našao onu bombu u autu. Ja sam vidio pasa kak je našao lopticu. Nasmišena dječja lica osmih su izmamila i njihovim roditeljima. Ja vam ne mogu opisati koliko ovakvi susreti znače naše djeci. Zbog malo smanjenog imuniteta teško nam ići u druge igraonice otvorenog tipa. Znači treba biti ipak nekakva sigurnost. Za suradnju s policijom iz udruge imaju samo riječi hvale. Uvijek nam izađu u susret, uvijek imaju vremena, lijepo dođu po nas. O suradnji, kažu iz MUP-a, nikada nisu dvojili. Vjerujemo da svaki takav naš susret kod njih pobuđuje veselje i radosti, da im je onda i lakše u njihovoj bolesti. Ovo čini se samo početak jednog lijepog prijateljstva, pa se u MUP-u već ozbiljno pripremaju za sljedeći susret.